Surađivat će struka preko gospodarskih komora i udruženja investitora. Ono što je posebno važno i na čemu su oni zainteresirani je privatni sektor. To je business to business, dakle ne samo u javni sektor, a u javnom sektoru osim, rekao sam, autoceste, siguran sam da će oni biti zainteresirani za se javiti na javno nadmetanje i za uređaj za pročišćavanje otpadnih voda, jer znamo da su oni u tom sektoru poznati. Ali i za buduće projekte, primjerice javne bolnice. Današnji je susret početak jačanja suradnje dviju zemalja. La réunion d'aujourd'hui est très importante. Dimenzije Istre su vrlo važne i one otprilike odgovaraju dimenzijama nekih jedinica lokalne samouprave u Francuskoj. Prema tome mi želimo zaista da se iskoriste sve mogućnosti kako na ljudskom planu, kroz razmjenu, kroz ljudsku razmjenu, tako isto i na planu osposobljavanja i obučavanja lokalnih vijećnika i posebno državnih službenika. A u cilju da Hrvatska što bolje iskoristi raspoložive europske fondove. S druge strane, Francuzi dobivaju mogućnost da usvoje hrvatsko znanje. Pruža se mogućnost jačanja veza, naročito sada kada obe zemlje pripadaju velikoj europskoj obitelji. U konačnici, Istra je pogodna za francuske investitore. Uvjeren sam da postoji isto tako mogućnost suradnje na području hoteljerstva, turizma, gdje mi imamo zaista vrlo veliko iskustvo, jer postoji nekoliko velikih francuskih grupacija koje su jako zainteresirane za investiranje na tom području. Nemojmo zanemariti niti poljoprivredu. Absolument excellente. Vi ste strahovito puno učinili već do sada za razvoj Istre i mislim da ste na primjeren način zapravo valorizirali i pokazali sva njezina bogatstva. Samo bih spomenula recimo kvalitetu istarskih vina, maslinovog ulja i naročito tartufa. Riječ je bilo i o obrazovanju, znanstvenim istraživanjima i kulturi. S jedne strane podučimo razvijene i tradicionalne demokracije kako se u 10-ak godina može promijeniti sustav, jer smo mi u 10 godina pregovora uvelike promijenili strukturu države, državne uprave, organizacije, pravosuđa i s druge strane otkrivaju polako Hrvatsku. Doprinos tome dao je i prošlogodišnji festival u Parizu.